ali poštujemo malo vrijeme, još koju minutu, pa dajem riječ našem uvaženom liječniku, stručnjaku koji meni osobno pomogao puno u životu, a definitivno s obzirom na njegova iskustva u radu koja je danas i tema, nadam se da ćemo imati svi neke koristi od toga. Isto tako se nadam da ćemo i nakon ovoga, kad prođe ovo krizno razdoblje i ovako se družimo putem online aplikacije i moderne tehnologije, da ćemo nastaviti uživo raditi neke projekte koji je bio prisutan na proteklom seminaru. Sjećate se da sam napomenuo da smo napravili jedan sporazum sa zdravstvenim studijima u Rijeci, gdje postoji jedan kabinet za biomehaniku taj kabinet je upravo darovao gospodin Stanislav Peharec i ja mu se u to ime i zahvaljujem i nadamo se da ćemo taj kabinet maksimalno iscrpiti i koristiti u korist sporta i svih nas i pogotovo naših mladih naraštaja koji su danas tema razgovora. Evo, da puno ne dužim i ne pričam, dajem riječ gospodinu Stanislavu Peharcu i ja se iskopčavam i molim vas da se iskopčate mikrofone tako da čujemo samo njega. Evo, hvala. Zahvaljujem se gospodinu Bradaću na uvodnim riječima, zahvaljujem mu se na pozivu da sudjelujem u seminare u uvjetima takvima kakvi sada imamo. Nažalost, moramo se naučiti koristiti puno više tehnologije, pa nam dobro ovo dođe za trening i da vidimo i naših mogućnosti s suvremenom tehnologijom da možemo produbiti svoja znanja. Ovo je možda bila prilika za svih nas da se malo saberemo, da potražimo neka svoja znanja, zaokružimo u glavi, ja bih rekao ono što nam je raditi u daljem periodu, da saberemo ona iskustva i zaključimo na temelju tih iskustva što je dobro, što nije dobro. Smo svi skupa napredovali da bismo utvrdili nove tehnike, nove puteve za rad sa mladima i u sportu. Srdačno vas svih pozdravljam i drago mi je da je tako veliki broj se odazvao. Posebno pozdravljam moje sportaše u Rijeci s kojima surađujem preko 30 godina, s time da su oni nekad bili sportaši koji su se ozljeđivali, pa su bili sportaši koji su sudjelovali na velikim takmičenjima i ja zajedno s njima. A danas su to treneri vrhunskih i manje vrhunskih klubova, ali koji zdušno rade sa mladima i veselim se ovoj i svakoj budućoj suradnji. Zahvaljujem se svima njima što su mi pomogli da doživim vrhunski sport, da doživim što on donosi, što on odnosi i zapravo da je izvučem iz svega najboljeg, sve najbolje iz tog vrhunskog sporta da bi mogao i dalje ja pomagati onim drugim sportašima koji dolaze, a i vama biti na usluzi kad god vam to zatreba. Veselim se ovoj temi jer je zapravo to cilj bavljenja sportskim ozljedama. Cilj je shvatiti ih, razumjeti njihov značaj, pomoći da se one ne događaju. Ako su se već i dogodile, onda da znamo na najbolji mogući način njih riješiti. Ukratko tijekom predavanja govorit ću malo i o sportskim ozljedama, o ranoj specijalizaciji koji je poseban problem, o motiviranosti za sport, o svjetskim, ja rekao, zaključcima gleda i rane specijalizacije, a i sportskih ozljeda. I pokazat ću na posljedku i nekoliko primjera izostanka određenih funkcija na jednom mišiću, što zapravo izostanak jedne funkcije ili jedne funkcionalnosti mišića znači za cijelo naše tijelo, a i pojedini njegovi. To kratko ću započeti. Postavljam si danas pitanje koja je to uloga sporta u mladih. Svi se skrivamo iza činjenice da su važni pozitivni biološki, psihološki i socijalni utjecaj na razvoj djece osnovni pokretač razvoja i primjene i korištenja i prakticiranja sporta od djece. No, svjesni smo danas, gledamo televiziju, da najveći problem zapravo kako će se nastaviti Formula 1, kako će se odigrati Wimbledon, Roland Garros, kako će se odigrati svjetsko, evropsko prvenstvo u različitim sportovima i tako dalje. Sport je danas komercijalizirana industrijska grana i u dobrom dijelu ovaj pozitivne efekte sporta i značaj na djecu zamjenjuje motiv. Stvorimo vrhunskog sportaša kojega će selekcionirati klub da bi ga on preprodao, a mi ćemo prezentirati publici sport, zato ćemo zaraditi puno i razdijeliti novac. Neki dan izašla i nova korupcijska afera oko svjetskog prvenstva u Rusiji. To je dokaz koliko zapravo sport zapravo znači komercijalnu granu koja ima svoje pozitivne stvari, ali jako puno negativnih.
nažalost u to kolo uvrtio se i sport i nažalost moramo danas biti oprezni, svjesni te činjenice i razlučiti sport kao garancija budućeg zdravog svijeta ili nažalost svijeta koji dalje tone u svojim i sada u krizama koje će biti pogubne za dalju civilizaciju. Razmišljam se zašto djeca zapravo učestvuju u sportu. Oni koji povuču djecu u sport su prvi ambiciozni treneri koji žele pomoći djeci. Svjesni su značaja zdravstvenih, psiholoških i socijalnih efekata bavljenja sportom na razvoj djece. Djeca koja će biti socijalno stabilna, stvorena, psihološki i zdravstveno uravnotežena i prilagođena vremenu u kome žive. Drugi je da djeca jednostavno žele zdravije živjeti, ko što se stvaraju higijenske navike, prehrambene navike, tako dijete jednostavno ima potrebu i uviđa značaj kretanja. I treća motivacija skupina su u sportu zbog toga što imaju određeni problem u smislu korekcije tjelesne težine. Svjesni smo velikog problema ne u našoj zemlji nego u cijelom svijetu, da je povećana tjelesna težina danas mladih naraštaja. Zatim izostanak koordinacije koju želimo popraviti kroz sport i tjelesna aktivnost koja danas definitivno izostaje u mlade djece. Vidimo da tjelesni odgoj potpuno je zanemario taj važan aspekt i prisutan je više akademski nego što ima, ja rekao, biološkog značaja i psihološkog značaja na djecu, a prema tome zamjena je taj sportski klub koji treba nadomjestiti tjelesnu aktivnost koja je izostala u onom osnovnom dijelu, a to će biti kroz školstvo. No ima i tu negativnih aspekata, a to će biti visoke sportske ambicije roditelja, rijetko djece, koji žele ostvariti određene ambicije osobne u smislu ostvarivanja rezultata kroz djecu i ambiciozni treneri koji žele stvoriti vrhunskog igrača ili postizati rezultate pa i u onim najranijim dobnim skupinama. Manje više svaki sportaš će ozbiljno se baviti sportom, sanja možda jednog dana da će biti profesionalni sportaš, da će učestvovati na najvišim mogućim takmičenjima, no neka istraživanja, a ovo nije tako davno, 2017. pokazalo je da 33% onih koji se bave adolescenti sa sportom želi profesionalno se baviti sportom i učestvovati na najvišim takmičenjima. To se rijetkimo ostvaruje. Primjerice u nogometu tek 0,02% onih koji su želi biti profesionalni sportaši ostvaruju tu svoju ambiciju. U hokeju je to nešto više 0,17%, u ragbiju 0,2%. Vidimo košarka ženska i muška, to ima tek 0,01% za djevojke i za muškarce isto tako 0,01%. Sve ukupno prema svim sportovima koji su istraživani tek 0,04% od onih koji su željeli se baviti sportom i učestvovati na najvišim takmičenjima ostvare tu ambiciju. Prema tome, za 99, i toliko posto zapravo mi trebamo služiti zdravlju djeteta i usmjeravati dijete u zdravi život. Koliko o tome, koliko sanjamo biti sutra Modrići, ne znam, Kostelići i svi ti drugi naši veliki igrači u sportovima kao što su rukomet, nogomet, atletika, košarka, vaterpolo i tako. Zašto poticati djecu u današnje vrijeme na tjelesnu i sportsku aktivnost? Prvenstveno to će biti zdravstveni problemi koji se iz dana u dan množe nad našom djecom. Socijalni problemi, svjesni da su koliko je problematična socijalizacija naše djece. I treće, psihološki elementi na koje upozoravaju brojni naši psihijatri koji rade sa djecom. I to je zapravo realnost u kojoj mi danas djelujemo kako u sportu, tako i u, rekli, onima koji potičemo tjelesnu aktivnost u djece. Svi mi znamo da je sport važan za cjelokupni razvoj djece. Najčešće kada se radi raspored za sljedeću godinu, roditelji imaju jednu dilemu. Da li će dijete dati u sport da bi koliko oni znaju zadovoljili te potrebe djece za zdravim razvojem,
a s druge strane i one intelektualne. Ja si razmišljam, možda bolje dijete dati muzičku, neku likovnu sekciju, jezike, dalje učiti astronomiju, fiziku i tako dalje, da bi se dijete osposobilo za, ja bih rekao sutra, nekakav akademski život, akademski put. No, istraživanja pokazuju nešto drugo i značaj tjelesne aktivnosti. Primjerice, ovaj rad od prije nekoliko godina, naime prije 10 godina objavljen, do sada ima 530 citacija. I s pravom se pitam zašto. Ovo je sada plavo i desno. Ove boje označavaju aktivaciju mozga. S lijeve strane je od plave prema crvenoj bi trebalo biti nivo aktivnosti mozga. Nakon 20 minuta vidimo od plave, imamo svjetloplavu, zelenu i tek žutu boju. Ta žuta boja govori o umjerenoj aktivaciji mozga i puno užem području promjene u odnosu na plavu. Za razliku od ove desne slike, koja pokazuje da smo otišli sa velikim područjem, ako idemo mjeriti površinu crvenoj, gotovo je jednaka onoj zelenoj, znači nakon samo 20 minuta više struko se povećala aktivacija mozga. Aktivnost mozga ne govori u prilog zamora mozga, nego sposobnosti mozga da se aktivira i da se na temelju tih impulsa dalje razvija. Razvojem mozga postižu se i drugi pozitivni efekti. Ovdje je jedna sljedeća usporedba između dvije skupine ispitanika. Doktore, pardon, ne vidimo reprezentaciju, ne vidimo. Ne vidite prezentaciju? Da. Od početka ne vidite. Od početka ne vidite. Samo odite na desni donji kut, pa onda you entire screen i stavite... A kad mi nestalo? Nije ni bila. Evo sad ide nešto. Ne ide. I opet vas vidimo. Sada? Je išlo? Znači, samo svako kod sebe treba otvoriti popis osoba i pronaći Stanislav Peharec, prezentacija, i stisnuti na pin, na onu zakačkicu malu pribadačku. Ok. Ja sam shvatio. Čekaj, sada nisam. Evo, još jednom možemo ponoviti za sve. Znači, svako klikne na na ikonu. Da li se sada vidi prezentacija? Ja je vidim sada, ja je vidim. Ili drugi vide? A da li se od početka nije vidjelo, ni jedan slajd? Ne, ja nisam vidio od početka. Ako možete vratiti, ako nije problem. Evo, znači, hvala. Ako još neko nije razumio prvi put ili još uvijek ne vidi prezentaciju, znači u aplikaciji mora otvoriti popis osoba, 128 piše malo u zagradici, te pronaći, abecedno su sortirani, Stanislav Peharec prezentacija i stisnut malu ikonicu sa pribadačom da si stavi to preko cijelog ekrana. Ali sada ja nemam. To ste listanja. Vidite. Sad ja nemam mogućnost listanja na ovaj način. Da, jer sada se vidi. Vidi se. Da, ali nije to. Da li se sad vidi? Evo, preko cijelog ekrana je normalno. Dobro. Možda. Odlično. A da li se to uopće nije vidjelo, te prvi slajdovi? Nismo od početka vidjeli ništa. Evo manje više, evo samo ću onda kratko prikazati slajdove. Gospodin Bradać. Evo me sve, ja je vidim super, meni je sve ok. Evo, uglavnom razlozi učestvovanja u sportu, to su ambiciozni treneri zbog želje da pomognu djeci, način da djeca zdravije žive, ili zbog korekcije tjelesne težine, izostanka koordinacije, ili pak tjelesne aktivnosti, kako sam ranije rekao, već nedostatne kroz vrtiće i kroz kako osnovne, tako i srednje škole. A ima i negativnih motivacija učešća u sportu, a to su visoke sportske ambicije roditelja, vrlo rijetko ili gotovo nikada djece. I s druge strane, to su ambiciozni treneri s ciljem postizanja rezultata, stvaranje vrhunskih pojedinaca sportaša s jedne strane, a s druge stvarivanje sportskog rezultata nekog sportskog kolektiva.
Nažalost, oni koji žele učestvovati u vrhunskom sportu, to je jedna studija na studentima, odnosno adolescentima koji bi se željeli dalje baviti vrhunskim sportom. Njih 33 je glasalo da bi se željeli profesionalno baviti na najvišem nivou sa sportovima. To stvaruje vrlo mali broj osoba, odnosno mali broj mladeži, svega 0,04% ostvari svoj profesionalni san, o tome da će biti jednog dana košarkaši, nogometaši i tako dalje. Vidimo u košarci to ostvari u muškom i u ženskom sportu samo 0,01%. Znači, da li mi služimo kroz sportske klubove proizvodnje 0,02 ili 3 ili 4 sportaša, ili zapravo služimo 59% osobama da bi sutra bili zdravi, zdravo živjeli, stvorili suvremenu, zdravu naciju i zdravu populaciju. Zašto poticati djecu na tjelesno? Prvenstveno iz zdravstvenih problema i utjecaja na njihovo zdravlje, zatim zbog socijalnih problema koji se javljaju djeci, da smo svjesni. U posljednje vrijeme iznimno je važno i ističe se i psihološki problemi. Naime, brojna djeca imaju i psihološke probleme upravo iz izostanka te tjelesne aktivnosti ili sportskog impulsa koje dobivaju kroz treniranje nekog. No, svi se nekako zaokupljamo sa tim općim utjecajem na zdravlje, od tjelesnog i biološkog razvoja. O tome postoje brojne studije, brojna razmatranja i brojni dokazi. Kad si radimo taj raspored, kako sam prije rekao, dnevnih aktivnosti za djecu kroz školske godine, u pravilo smo u dilemi da li ga dati u sport ili ga dati u neku intelektualnu vanškolsku aktivnost. No, ja ću pokazati da su brojne studije dokazale da sportska aktivnost, tjelesna aktivnost u značajnoj mjeri doprinose razvoju mozga i svih njegovih funkcija. Ovo je jedan primjer istraživanja koje u 530 slučajeva citirano do prije nekog vremena, objavljen 2009. godine, uspoređujući skupinu ispitanika lijevo djece koja su mirovala i djece koja su samo hodala. Ovo predstavlja šematski prikaz glave lijevo i desno, a boje od plave do crvene označavaju nivo aktivacije mozga. Plavo je bez aktivnosti, a crveno je najviša razina aktivacije mozga. Vidimo da samo hodanje od 20 minuta višestruko povećano moždanu aktivnost, potičući dalje njeni razvoj i njenu funkcionalnost. Nije samo podižući u volumen, nego podižući i broj neuralnih veza koje postoje u mozgu. I kvaliteta neurološkog funkcioniranja ne zavisi vama od volumena mozga, nego od uspostavljenih veza unutar centralnog živčanog sustava, odnosno mozga. Druga studija, uspoređujući aktivnosti, uključivane su dvije skupine ispitanika. Prije testa aktivnost mozga za skupinu B. Nakon toga, 9 mjeseci, jedna skupina je bavila se sportom, regularnom tjelesnom aktivnošću, a druga nije ništa radila. Nakon 9 mjeseci, novo mjerenje aktivacije mozga pokazalo je da postoji značajno veća aktivacija i upotrebljivost prije vježbanja. A s druge strane, skupina koja nije ništa vježbala, vidimo da zapravo ima manju funkcionalnost živčanog sustava, samim time i mozga. To govori da postoji akutni trenutni efekti na živčani sustav, posebice mozak, a s druge strane postoje i oni trajni efekti koji mogu značajno unaprijediti razvoj živčanog sustava naše djece. Stoga kako se pitamo da li je vrijeme da naše dijete prohoda, odigra badminton, tenis, protrči ili da sjedi, jednostavno čita ili se zabavi s kompjuterom. Višestruke su koristi od bavljenja, eto vidimo, sa sportom. No, jedno je zanimljivo istraživanje provedeno prije nekoliko godina, prvenstveno u skladu sa svim rezultatima u svijetu. Od 65 do 90% djece ima manje od minimuma tjelesne aktivnosti koja je neophodna za njihov zdravi razvoj. A s druge strane, ako već nismo kroz edukaciju to sigurno, nastavimo to kroz sportska društva, vanškolska sportska društva. I jedan je negativan trend. U periodu od 2014. do 2017. godine
u vanškolskim sportskim aktivnostima vidimo značajno opadanje dječaka koji se bave sportom sa 54% na 27%, znači prepolovio se broj djece koje se bave organiziranom sportskom aktivnošću. Djevojčica sa 34% na samo 12%. Vidimo još značajnije opadanje. Zašto je sad do toga došlo? Pa vjerojatno onaj moj prvi slajd, zašto se bavimo sportom? Neko odluči, pa ja nisam ni Luka Sutra Modrić, ni Toni Kukoć, ni Dražen Petrović, niti sam jedan drugi veliki sportaš, pa prema tome što ću se baviti sportom. Zato što ne naglašavamo značaj sporta i ne favoriziramo tjelesnu aktivnost kao preduvjet zdravog razvoja. Za školske sporte što nasuprot organiziranih sportskih klubova, školski sport gotovo je zamro. Jednostavno izgubila se briga i potreba o organiziranju školskog sporta, tako samo 16% dječaka i 4% djevojčica bave nam se u osnovnoj i srednjoj školi sportom. Naročito djevojčice sa prelaskom iz osnovnu i srednju školu prestaje se gotovo baviti sportom, ostaju u sportu samo oni koji definitivno su se odlučili za bavljenje kao svojom profesijom, a vidimo od svih tih 0,04 u prosjeku ostvarit će svoj san. Prema tome, kako su ovo podaci za razmišljanje o motivaciji djece za sport. Jedna navika koja itekako muči za sve vas i mene i svi koji smo roditelji, da djeca pred ekranima, a to su i kompjuter, računalo, mobitel i TV, provode oko 4 sata. Prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji je dozvoljeno svega 120 minuta, preneseno 2 sata. U Hrvatskoj je, nekako bi rekla, u tim okvirima 12 do 16% djece. Znači 12 i 16 do 16% djece je, ja bih rekao, prema preporučenom vremenu prema ekranima. Rezultat toga su porast djeca sa različitim deformacijama, ne samo kralježnice, svi će se povezati na skolioze, na kifoze i tako dalje, no tu su i valgus i varus koljena, odnosno X ili O noge, tu su poremećaji u smislu ili deformacije stopala, težnje. Brojne su deformacije tu koje se pojavljuju, a mi se nekako uvijek fokusiramo na kralježnicu. Zato smanjena je funkcionalnost i motorička sposobnost današnje omladine. Zatim prekomjerna težina, rekli smo da je već polako svjetski problem. Obzirom na sve te podatke, zdravstveno je ugroženo 55 do 65% djece. No, neke zemlje, a govorit ću, to je Engleska i još neke druge napredne, predviđaju da će današnji naraštaj mladeži kraće živjeti od nas, broj 1, i broj 2, da će imati daleko više teških kroničnih bolesti i malignih bolesti zbog kojih ćeš umrijeti. Nažalost, i dalje smatramo to nevažnom informacijom i nije nam dovoljna motivacija da potaknemo i školska sportska društva i sportska društva da ispune preduvjet da bi ova generacija mladih naraštaja išla naprijed. No, izostanak sporta i pravi navika ogleda se u tome što danas 30 do 35% djece puši. Zamijećeno je isto tako da nedovoljno spava 60% srednjoškolske djece. Spava tek 15% djece. Uz pravilnu ishranu i tjelesnu aktivnost stan je treći preduvjet zdravog života i zdravog razvoja naše djece. A vidjet ćemo da je usko povezan i sa uspješnošću u sportu, što ću kasnije reći. Kako naša djeca reagiraju na to? Alarm su palili naši psihijatri na posljednom nacionalnom skupu neurologa i psihijatara. Iznesen je podatak da 15 do 35% adolescenata, znači mladeži, sklono je samo ozljeđivanja, od onih lakših do onih najtežih i, ja bih rekao, tragičnih završetaka. To su sve alarmi koji itekako potiču i mene, a i sve koji radimo kroz sport i potičemo tjelesnu aktivnost, a možda još više napora uložimo u osvješćivanje preporuke koje je da djeca ne sjede više od 2 sata radeći za računalima. Sigurno s pravom će nekad nas kazati, a kako da mu zaustavim ili ograničim rad kad je dobio zadaću od 2 do 3 sata gdje mora se služiti kompjuterom. Pa postoji, ja bih rekao, opći konsenzus gdje treba donijeti preporuke o radu s djecom, koji uključuje jasno i Ministarstvo prosvjete i kulture,
koji zapravo ima neki podbocik sporta, zapravo stavljen na marginu s jedne strane zato što je to već industrijska grana, a s druge strane što ne uočavaju značaj sporta. Djeca treba biti izložena 3 do 5 puta tjedno nekako sportskom ili intenzivnom tjelesnoj aktivnosti. Tu sam rekao intenzivne tjelesne aktivnosti. To ne smatramo igru u parku, nekad i to može biti intenzivno. Svakodnevna aktivnost je potrebna 60 minuta. Znači mi govorimo da djeca svakodnevno trebaju biti uključene u neku aktivnost 3 do 5 puta na tjedan uključeni u neki sustav treninga i ne sjediti više od 2 sata. Hodajući za svojim gradom koji danas ima prelijepih igrališta nasuprot prije 40-50 godina kad sam ja bio mali, uspio sam se igrati na golu ili pucati na koš tek kada sam toliko narastao da sam mogao istući one ispred sebe ili one koji dolaze da me maknu sa terena. Danas su naša igrališta prelijepo ograđena, opremljena, ofarbana, a djece zapravo i nema. Na kraju jedva se skupljamo onih starih od 35 do 60 odigramo jedan kratki basket. Karakteristika sportskog treninga u mladih moraju biti prilagođeni njihovoj kronološkoj i biološkoj dobi. Da li se vidi prezentacija? Vidi. Da li se vidi, da? Da. Dakle, naše opterećenje nisu Vidi se jako dobro. našim karakteristikama, onda će doći vjerojatno do preopterećenja. Primjerice, neki sportovi kao što će biti mladih, onda recimo veslanje koji uključuje danas vrlo mladu populaciju ili mladež često, zbog opterećenja koja uvjetuje na sportašima može dovesti do oštećenja koje će biti kasnije za cijeli život. Što to znači? Pa naše kosti su mekane, hrskavice su mekane, ligamenti su slabašni da se odupru opterećenjima i broj treninga koji jednostavno preopterećuje naša tkiva, umjesto da ih biološki stimulira, ono ih inhibira, odnosno degradira, oštećuje i dovodi do oštećenja koje će biti za cijeli život. Stoga je jako važno u programiranju treninga kako razmišljati o biološkim karakteristikama svake uzrasne. Ili imamo pak dijete koje je izvrsno ili talentirano u nekoj grani, onda nam on igra, ne znamo, za kadete, za juniore, pa čak nekad na klupi sjedi za seniore. Ne razmišljajući da to dijete koje ako ima 15 godina uđe na utakmicu u kojoj igraju odrasli snažni sportaši ili sportašice, može biti ozlijeđeno upravo zbog toga što ne može podnijeti opterećenje kontakta ili nekakve aktivnosti kroz njegov sport i bit će razlog i teške ozljede. Isto tako moramo voditi računa o rasporedu opterećenja i oporavka. Oporavak nije samo onaj koliko će dijete sjediti ili odmarati noću, koliko će prespavati. Oporavak je i važan kroz određene dinamičke programe ili strategije. Znači, postoji i treninzi oporavka i treninzi opterećenja. I moramo imati pravilan odnos između treninga i odmora. Isto tako moramo voditi računa da razvijamo i određene sposobnosti koje zahtijeva određene sportske discipline. No to još je dvojbeno, a dokazat ćemo da razvoj više sposobnosti utječe na poboljšanje sposobnosti onoga sporta koje bude dijete izabralo kao sport koji se želi baviti. Svaka funkcionalna sposobnost ima svoj najbolji za razvoj. Ovo je jedna tablica gdje govori o maksimalnoj brzini, brzinskoj eksplozivnoj snazi izdržljivosti, aerobnoj izdržljivosti, anaerobnoj brzini, acikličkoj maksimalnoj brzini, cikličnoj maksimalnoj brzini i gibljivosti. Vidimo da se gibljivost i fleksibilnost zapravo od onih najranijih perioda razvija, a maksimum postiže od 18 godina. Maksimalna snaga, eto vidimo, za muške, za djevojčake i djevojčice zapravo počinje se razvijati tek blago oko 15. godine u dječaka, da bi svoj pik doživjela u 18. i 20. No vidimo da nije došlo do tamno-plave boje. Znači još uvijek postoji opasnost da djeca ima ili adolescenti nezrelu i nedovoljno zrele kosti, zglobove, ligamente da podnesu maksimalno opterećenje i to će tek uslijediti između 21. i 22. godine.
Primjerice, snaga izdržljivosti vidimo da se tek kasnije može razvijati. A sasvim drugačije kod djevojčica. Postoji određena razlika između pojedinih sposobnosti i djevojčica i dječaka kroz ovaj period. Ovo je bio jedan prikaz prema Hanu iz 1986. godine preuzet od Milanovića. U sportskom treningu vrlo često zaboravljamo da je vrlo važno i korisno mladog sportaša motivirati pojedinim sportskim uzorima. Vidimo i sami važnost primjerice posljednjeg evropskog prvenstva u rukometu, koliko je to zapravo nama donijelo rukometaša koji su se ponovno vratili u sport ili su tek započeli. Od svakog velikog prvenstva u nogometu, rukometu, košarci, vaterpolu, atletici, nakon olimpijskih igara vidimo povećani broj djece koji se sada bavi interesom. Jasno, uvijek ističe one pozitivne strane vrhunskih sportaša, a vrhunski sportaš u pravilu uvijek ima puno više pozitivnih nego negativnih elemenata i upravo njihove vrijednosti kao svjetionici usmjere i njihove pozitivne karakteristike usmjere budućeg sportaša u vrhunski sport. U naše vrijeme, primjerice, jedan od svjetionika kojemu smo svi stremili na većoj ili manjoj ambiciji da postanemo sportači, Dražen Petrović, prije nas je to bio Krešo Ćosić. A što se isticalo? Isticalo se da on u 5 ujutro se diže, da u 6 sati do 7:30 ima trening, da je u školi odličan đak, da nikad ne izostaje iz nastave kad je gotovo u mogućnosti. Motiv nam je da dolazeći iz velikih takmičenja i nakon recimo osvojenog kupa prvaka već drugo jutro je trenirao u domu sportova i održavao svoju preciznost. Od Kreše Ćosića uzori da osim treninga može se postići akademska karijera. Ne zaboravimo da je to bio prvi čovjek koji se preko 2 metra mogu igrati mjesto pleja. Može se reći ne zato što je Hrvat, nego da je to čovjek koji je revolucionarno promijenio košarku. To je prvi play sa 2 metra i 11 cm koliko se sjeća. I vodi se kao čovjek revolucionar za bolje poznavaoce košarke. Upravo to, njegovo da uspješnost i na intelektualnom pokazuje znače da takvi veliki uzori mogu biti pravi put i medijator u odgoju između roditelja i djece, odnosno trenera i budućih sportaša male djece. Sportski trening treba biti motiviran željom djeteta da se bavi sportom. Nikako, kako sam ranije rekao, kao posljedica pritiska roditelja ili ambicioznog trenera, a od nekog koga je procijenio talentiran i stvori velikog igrača. I nikako trening ne smije ići na štetu školske i profesionalne izobrazbe. Ja se sjećam u naše doba, prva osoba koja je znala za negativnu ocjenu bio je zapravo naš trener koji je imao jednu jedinstvenu kaznu. Nema treninga dok ne popraviš ocjene u školi. Jer je smatram tek samo dobar i uzoran đak, može biti i uzoran dobar sportaš u kojeg će on vjerovati. Eto, mogu reći da se to izgubilo, naši treneri brinu o tome da li dijete možda došlo na trening ili nije došlo, no briga o djetetu, o njegovoj obitelji, o jednom socijalnom miljeu u kojem živi, zatim stanje u školi i kako su zapostavljeni, izostavljeni iz kontrole naših trenera. Kao ranoj specijalizaciji u sportu. Neki s jedne strane favoriziraju jer rano učenje sportskih i motoričkih aktivnosti i formiranje psihološkog, ja bih rekao, profila pobjednika dovodi, ja bih rekao, jedini do uspjeha. No, brojni su znanstvenici otkrili, potvrdili da rana specijalizacija od djece zapravo je ne samo smrtnih sportskih ambicija, nego ima značajnog utjecaja na cjelokupni njihov razvoj i zdravlje. Danas smo svjesni da u mnogim sportovima preranu specijalizaciju i pretjerano sudjelovanje djece u različitim natjecanjima od rane dobe. Pa već imate rang liste tenisača, ja mislim od 4. 5. godine, 5. do 7. od 7. do 8. i pratimo i valoriziramo uspješnost djece
na turnirima. Dobri su samo oni koji pobjeđuju. Još uvijek se vode rasprave o tome u kojem je razdoblju najpovoljnije početi sa sportskom specijalizacijom. A ono što su uočili roditelji, treneri i znanstvenici koji se istinski bave sa sportom, vidjeli su da to rana specijalizacija nije donijela neke efekte. Prvo toga daću nekoliko sljedećih prezentacija. Prvo, jedna studija, istina već poprilično stara, gotovo 30 govori o preporukama kada se početi baviti pojedinim sportovima, od odbojke, hokeja, tenisa, skoka u vodu, sportske gimnastike, plivanja, košarke itd. U prvom stupnju imamo dobne skupine kada je započeti, no vidimo relativno kasno, izuzev sportske gimnastike koja mora biti ranije zbog svih svojih preduvjeta. U pravilu sve su to već u doba adolescencije, prosjek je negdje oko 15. godine. Zanimljivo istraživanje suradnici koji zaključuju na temelju svih istraživanja koja su provedena na adolescentima da sposobnosti kao što su fizičke, kognitivne, socijalne, emocionalne i motoričke dosižu svoju zrelost oko 16. godine kada bi se moglo započeti sa specijalizacijom. Prije toga će neki kazati, a što dijete se ne bavi sportom. Kako je važno sa kojim sportovima i na koji način će se dijete baviti sportom. Koji je razlog te rane specijalizacije? Pa jedno je što želimo što prije identificirati, odabrati i početi raditi da bismo stvorili jednog velikog sportaša. No, brojna su istraživanja potvrdila da razvoj mijenja sposobnost djeteta u jednom trenutku, ja bih rekao, integrirane su njegove funkcije, pa dijete izgleda savršeno, jako, koordinirano, motorično. Dijete vam je izraslo mjesec, dva po ljeti, ispadne lopta, pa mu ispadaju tenisice, pa je spretan, sapliče se samo sebe, pa pada. Zato što sada ima druge dimenzije ruku i nogu, nije bilo dovoljne integracije. Niti živčane, niti mišićne, niti ligamentarne, niti zglobne, i dijete je navodnicima nespretno. Posebno se to odnosi na period su karakteristični ti nagle epizode rasta i razvoja kada u svakom tom periodu dijete s jedne strane izrazito osjetljivo na ozljedu i zbog spretnosti i nedovoljne zrelosti svih naših tkiva, a s druge strane zbog značajnog poremećaja koordinacije. Stoga je američka udruga ortopeda u sportskoj medicini donijela nekoliko, ja bih rekao, zaključaka o ranoj specijalizaciji. U tim preporukama prvo definiraju što to znači rana specijalizacija. Rana specijalizacija za neku sportsku disciplinu znači intenzivno treniranje i takmičenje u jednoj sportskoj disciplini 8 mjeseci godine. Dijete u tom periodu isključivo trenira samo jednu sportsku disciplinu i započinje u dobi već od 12. godine. Svjesni smo da u pojedinim sportskim disciplinama uključujemo sportače i definitivno samo nam se bave sportom u kojem je uključeno. Ali ona može imati neke posljedice. Ističu se sljedeće posljedice rane specijalizacije. Da može biti dugoročno štetno oštećenje fizičkog i psihičkog zdravlja sportaša. Nije potvrđeno da je to preduvjet za natjecateljski uspjeh u nekom sportu. Povećane s povećanom stopom ozljeda, povećanom stopom izgaranja, smanjenom motivacijom za sudjelovanje i na kraju povlačenjem iz sporta. Ovaj fenomen ili izgaranja je vrlo zanimljiv. Oni ga uvode, ono kako mi u žargonu sportskom kažemo, pregorio, izborio. A upravo zato što pretjeranim opterećenjem uvjetujemo u djetetu sve elemente fiziološkog umora, fiziološki neminovano vam dovodi do psihološkog. Prvi znak kada ćete osjetiti da je igrač preopterećen,
Profesore, samo upalite mikrofon, neko vam ga je ugasio slučajno. Aha, ti sustav za njega održava. Profesore, samo mikrofon dole na postavkama upalite. Neko opcija da u postavkama neko može isključiti mikrofon profesoru, pa je očito slučajno to učinio. Neće. Evo. Sad je u redu. Je, sad je Sad super. čujete. Hvala. Sada trebamo vratiti prezentaciju. Osim toga, evo, da li ste me čuli da rano... Da li mi čujete? Da li se čujemo? Čuje se, sve u redu. Čujemo, sve ok, sve ok. Zaključak u te udruge da je rana specijalizacija ima zapravo dugoročne fizičke, psihičke posljedice na sportaša i nije preduvjet uspjeha u sportu za to pojedinog sportaša. Povezana je sa povećanom stopom ozljeda, izgaranjem, smanjenom motivacijom za sudjelovanje u treningu i takmičenju i povlačenjem iz sporta. To izgaranje je zapravo fenomen ili terminologija koju su upotrijebili, jednostavno dijete pregorilo. Pregorilo je jer je preveliki su bili zahtjevi, dijete nije moglo udovoljiti zahtjevima trenera, nije moglo udovoljiti zahtjevima roditelja i zadacima koji se pred njega postavljaju, jednostavno dijete zbog neuspjeha u svemu tome povlači vam se iz sporta. Nasuprot tome, treniranje više sportova rezultira boljim dugoročnim sposobnostima djeteta, povećanom životnom uživanju u svim, ja bih rekao, sferama i uživanju u tjelesnim aktivnostima. Osim toga, doprinosi da kasnije ta djeca nastave ili osobe bavljenje sa nekim od sportova na rekreacijskom nivou. Preporuka za fenomen izgaranja, znači preopterećenja djetetom, inzistiranja na sportskom treningu i uspjehu je da izbjegavamo prekomjerno opterećenje mladih sa treninzima, sa turnirima, sa takmičenjem. Trebamo pratiti elemente koji nam govore o nivou psihofizičke opterećenosti ili preopterećenosti. Trebamo istaknuti naglasak na razvoju vještina i na zabavi i uživanju u sportu i naglasak na formiranje navika za cjeloživotno tjelesno. Lijepi to jednim primjerom. Bio sam slučajno na jednom turniru nogometa u djece u dobi između 9 i 10 godina. I pojavilo se nekoliko ekipa i vrhunskih ekipa iz Hrvatske, Slovenije i ja mislim Italije. Igran je taj turnir, djeca su se igrala, puno roditelja oko tribina, a znate kako to već izgleda, jedni plješću, drugi govore ružne riječi, treći komentiraju trenera, četvrti znaju bolje nogomet od sudaca pa upotrebljavaju sve one riječi koje bi upotrijebili za vrijeme seniorske utakmice, da ne izgovaram ih javno i tako dalje. No, zapazio sam jednog trenera. Sa strane staje jedan trener koji je stalno mijenjao, rotirao igrače. U odlučnoj utakmici za mjesto na golu u posljednjim minutama dječaka koji je trebao braniti, lomila se utakmica, no on je postavio njega, nažalost došla je jedna visoka lopta, ali nije bio ni do trećine stative i dobio gol. Jedna ekipa je doživjela neuspjeh i trener je posjeo tu skupinu dječaka oko sebe i izgovorio sljedeće riječi. Vi ste danas mene razočarali.
Vi ste danas igrali, neću reći kao i 3 točke da ne doživim cenzuru, i jednostavno ne znate igrati nogomet. A onaj trener koji je privukao mene pažnju, svih je nagradio. Iz džepa izvadio neki bombončić, neke čokoladice i svakog ponaosob nagradio čokoladicom i bonbonom i svakog je pohvalio za sve ono dobro što u njemu vidio. Ja sam došavši gore među trenere upravo rekao samo jedno. Znate koji ovdje je trener koji će stvoriti prvoligaškog igrača? Vidite onu za vas maskotu, onog čovjeka karikaturu. I ta karikatura meni je inspiracija za sljedećih 20 godina u radu. Onaj čovjek je doktor za onu djecu. On je najbolji doktor. Onaj doktor je spriječio da djeca imaju alergiju. Onaj doktor je naučio djecu da čuvaju higijenske navike. Onaj doktor ih uči kako treba pravilno jesti. Onaj doktor ih uči kad treba ići spavati. On je najbolji doktor koji je u onoj, ja bih rekao, primarnoj medicini, u onoj, ja bih rekao, najvažnijoj preventivnoj medicini. A rezultat njegovog rada, ja sam uvjeren, bit će puno dobrih ljudi. Sutra doktora, bravara, vodoinstalatera, pravnika, liječnika, odvjetnika, svega. Zato što nose uvijek potvrdu svega dobrog što su radili, uvjereni su da dobro rade i postižu to znoje koji neko primjećuje i nagrađuje. S ove druge strane, dijete koje je razočaralo trenera će odmah drugi za sportaša nakon roditelja. Što čuje prvi put, drugi, četvrti, peti put kako je ništavan, kako je neuspješan, kako je loš, kako je njegova postignuće maksimalno razočaravajuće. Da li vi mislite da to dijete će imati sutra sigurnosti kad ispunjava zadatke matematike, fizike, kad uči strani jezik? Da li će to dijete biti sigurno u komunikacijama? Da li će to biti ikad lider? Jer to neće nikad biti lider u svome poslu. To će biti, nažalost, izgubljeno dijete, jer temelji njegove psihofizičke stabilnosti narušeno je u onom trenutku, reći od trenera, sutra možda roditelja koji je po završetku turnira izlačio svoje dijete po stražnjem dijelu glave, kako je to branio. To dijete koje je dobilo udarac vjerojatno će biti taj koji je u onoj kategoriji burninga. To je dijete za cijeli život osakaćeno prave motivacije i pravog samosvijesti i samopredjeljenja. Nažalost, vidimo, jedan je bio dobar, a svi ostali su bili srednji, do onih krajnje loših koji će upropastiti, ja bih rekao, djecu za sutrašnju budućnost. 6 postulata za sportski trening u mladih. Skupina, odnosno 3 elementa su, to je rana diverzifikacija. Što bi to značilo? Pokušao sam prevesti, zapravo dolazi iz francuske riječi diversifikacije, koja nam govori o različitosti. U kom smislu različitost u sportu? To će biti da bavljenje sa više sportova, primjerice rukomet, nogomet, košarka, odbojka, atletika, judo, kako će doprinijeti djetetu, a neće njegove kasnije, ja bih rekao, i vrhunske rezultate. Primjerice u našem klubu dječaci imaju treninge sa rvačima. Nedavno je seminar održao za rukometni savez Istarske županije judo trener koji je govorio našim trenerima o tome, o metodici judo treninga. Kako je to važno. Drugi je povezan je sa dužom sportskom karijerom i ima pozitivne učinke za dugoročno bavljenje sportom. Jednostavno pojavio se transfer. To što se ranije istaknuo, vidjeli ste koliko je sport doprinio razvoju centralnog živčanog sustava, odnosno mozga. Tako i bavljenje više sportova će transformirati se u globalnu motoriku koja će biti specifično bolje upotrebljena sutra za bavljenje vrhunskim sportom. Znači, potičemo međusobno. Ajmo neka ekipa nogometaša igra nogomet protiv košarkaša i rukometaša. Obrnuto, košarkaši će igrati nogomet protiv nogometaša, rukomet protiv rukometaša i primjerice čak i odbojku. Ja se sjećam do doba Velikog Zagreba, mi smo al pari igrali sa košarkaškim klubom Zrinjevac prije treninga. I mogu reći, neki su igrači bili motivirani igra košarku nego rukomet, tad su bili prvaci Europe, samim time i svijeta.
Rađe su igrali košarku protiv Zrinjevca, Čavari, Gudelj ili kasnije, ja se sjećam i Valtera Matošića koji je obožavao košarku. Zapravo mi smo više s guštom igrali košarku i nogomet nego rukomet. To je jedna opaska i bili smo u tome jako dobri. To je vremeno, sjećam se, govorila se za mene legenda jer nisam bio blizu, da je Metaloplastika pobjeđivala tada ili Bilal Pari sa drugoligašem u nogometu u Šapcu. Osim toga, bavljenje sa više sportova omogućuje sticanje iskustva koje će povoljno uticati na razvoj generalno mladih, a i samih sportaša. Druga skupina, odnosno 3 elementa, to su slobodne igre tijekom rane adolescencije. Što će to biti? Pa primjerice, ja se sjećam da smo odlazili hodati koja je bila stjenovita, nepravilna, gdje je bilo itekako prijetnje za ozljedu. Sjećam se i svih onih treninga, primjerice, svaki pad mogao je završiti teškom ozljedom. Ako vi padnete na oštru stijenu na morskoj obali, budite sigurni da ćete dobiti jako dubok rast rotine i gotovo sigurno da ćete dobiti infekciju te razne rotine. Nekoliko puta sam naišao na sportskoj televiziji i na penjanje i pripremu naše omladinske reprezentacije, odnosno omladinske reprezentacije bivše države koja je u Bormi osvojila od zlata i onih stepenica koje su prelazili gore na MC Jahorini i zapravo koliko se odvijalo treninga na toj Jahorini. Znači, nismo mi izgubili vrijeme što je moje dete ili naše dete igralo graničara, badminton, košarku, a da se bavi rukometom, nogometom ili nekim drugom. A s druge strane, mi moramo poticati slobodne igre naše djece. Naše igrališta su prazna, naši parkovi su prazni, naši proplanci su prazni, jer djeca nema na njima. Što znači ta igra tim običnim igricama? Pa prvenstveno izaziva ugodno. Mislite ono djecu koji igraju graničar, primjerice 3. i 4. razred, igra graničar. To se asocira. Mene osobno asocira smijeh igraja da ne može doći blizu. Smijeh igraja koju ne može niko iskontrolirati. Smijeh igraja, rezultat su veselja, razdraganosti djeca koje uživaju. Zamislite, ona prenose iz igre smijeh, radost, postignuće i ne igra da bi neko pobjedilo. Igra da bi zadovoljio svoju tuđu potrebu za dobrim raspoloženjem. Druga stvar, te slobodne igrice imaju vrlo pozitivan učinak na niz motoričkih i kognitivnih iskustava koja se mogu prenesti na sportsku disciplinu koju će prakticirati pojedinac. Na posljedku, u 13. dobi, u dobi od 13 godina, dijete već može izabrati da li to želi biti sportaš ili se želi baviti samo na rekreativnom nivou i to volju djeteta treba poštivati. Ako ne želi se baviti, uzalud je to forsiranje i onako će završiti razočarenjem i djete će nas sagoriti za sve ostale njegove potencijale koje ima u životu. Ovo je jedna zanimljiva studija, provedena je na 237 sportača koji su bili draftirani u NBA ligu u periodu od 2008. do 2015. godine. Zanimljivo, samo 15% sportaša imalo iskustvo u učestvovanju u više sportova, dok 85% bilo se samo košarkom, znači bavili su se jednim sportom. Ali imamo sada nekoliko kategorija važnih koji su u usporedbi sa bavljenje više sportova ili samo jednim sportom. Izostanak sa utakmica je veći izostanak koji su više bilježili. Oni koji se bave samo košarkom ili više sportova. Nažalost, oni koji su se bavili sa samo košarkom imali su veći izostanak s utakmica. Broj više od 1 teške ozljede daleko veći bio u onih koji su se bavili samo košarkom. Vidimo 42,8%, 43% od njih imali jednu ili više ozljeda, a bavili su se samo košarkom, uključujući i preventivne i one rekli funkcionalne aspekte treninga. No, polovično gotovo manje, 25% je bilo onih koji su imali jednu ili više ozljeda, a da su se bavili sa više sportova. A posebno važno, u tom periodu
više bavljenje sportom je smanjilo karijeru tih sportaša na samo 55,6%, dok 19% je prerano završilo karijeru što zbog jedne ili više ozljeda. Ovo istraživanje govori u prilog tome da nažalost bavljenje samo jednim sportom im je povećalo, ja bih rekao, broj ozljeda, težinu ozljeda i skratilo karijeru. Bavljenje sa više sportova postigli smo značajno smanjenje ozljeda i dužu karijeru. Jedna potvrda tome mi je došla s jednog predavanja trenera Cantalea koje je održano u Hrvatskoj. Naime, do tog predavanja i prvenstva u Hrvatskoj, ja bih rekao sportskim žargonom i sportskom terminologijom, Francuzi su bili naša musterija. Pamtim mediteranske igre 1991. koliko se sjećam, kad je Juan Antonio Samaran Hrvatsku nazvao Dream Team. Dream Team na temelju onoga što su prezentirali hrvatski rukometaši u finalu tada mediteranskih igara, kada smo Francusku pobjedili sa 10 golova više razlike. Tamo je više bilo, ja bih rekao, onih smiješnih golova od cepelina iza leđa dodavanja, nego što je bilo pravih natjecateljskih golova. Tada je Francuska bila, ja mislim, druga na svijetu. Od tada nadalje rijetko pamtim poraze, a uglavnom samo pobjede. No, u jednom turniru, odnosno svjetskom kupu, uočili smo nakon svjetskog prvenstva, ja mislim da je to bilo u Tunisu, nešto se čudno događa. Igrači šute, igraju, ne pričaju sa sobom. Igraju u igri. Igrali smo tada u 2 sata popodne, što vidite, nama bio veliki problem probuditi se odigrati. Oni su došli, pregazili nas. Ja sam tada upalio crno svjetlo. Nešto se čudno dogodilo. Ti su ljudi shvatili da sport zahtijeva nešto više od onoga nego što je to samo udari loptu, igraj obranu ili napad. Uveli su tu raznovrsnost i u treningu, raznovrsnost mjesta treniranja. Ja bih rekao, dosta elemenata sam vidio iz načina pripremanja i ranih treninga Ivice Janice Kostelić. To je samo jedna slika iz tih priprema za olimpijske igre u Pekingu. Igrači su dobili zadatak penjanja na iznad rijeke. Neko bi rekao, pa čekaj, kako ćeš ti staviti danas hrvatsku mušku reprezentaciju u nogometu košarci da se penje, a što ako padne, uništit će se 70-80 milijuna eura. Ako padne, više neće biti novoga rukometaša. Ako padne, nema više košarkaša. Eto, olimpijski prvaci sa svim svojim rizicima, da bi postigli homogenost ekipe, da bi razbili strah, da bi razbili tremu, da bi dobili samo povjerenje, nisu igrali samo rukom. Oni su trenirali na livadama, oni su trenirali u šatorima gdje je bila 40 temperatura, oni su se penjali politicama u opasnosti za ozljedu, u opasnostima čak i za život, da bi na olimpijskim igrama osvojili zlatnu medalju. Eto, još jedan prilog diversifikaciji, odnosno igri, jer penjanje na ovoj stijeni, ako su ostvareni svi, ja bih rekli, zahtjevi sigurnosti, ovo je bila igra za ove igrače. Pa ja bih vam rekao, penjanje na liticu od 100 ili 200 metara nije samo igra, već je i pobjeđivanje jednog fenomena, to će biti nešto bih sada rekao malo i o ozljedama. Ozljede dijelimo generalno u sportu na one akutne, pa su kao posljedica kontakta ili ekscesivne pretjerane snage ili brzine, i drugo su kronične. Ako govorimo o ozljedama u sportu mladeži, onda su to pretežito kronične ozljede koji su rezultat mikrotraume. Kada zapravo počinju problemi? Imamo tablicu sa desne strane koje pokazuje uloženi broj sati za 2 skupine sportaša, odnosno djece sportaša. To će biti elitni, oni, ja bih rekao, uz elitni, oni koji, nemaju te velike ambicije, ali redovito treniraju. Nagli skok je zapravo, vidimo, od 15. do 18. godine. U periodu između 15. i 18. godine djeca u sportu provode više od 14 sati tjedno. Znači, veliki broj sati u tjednu izlaže naše tijelo velikim opterećenjima.
počevši od stopala, tetiva, mišića, krskavice, kostiju, znači zglobova, izlaže ih mogućnosti preopterećenja i onim malim ozljedicama koje su neprimetne ni na koju dijagnostičku metodu, ali kumulativno će razviti određenu upalu, reakciju koju ćemo nazvati mi ozljedom. Znači, kako moramo voditi da kronične ozljede dominiraju kao posljedica intenziteta i vremena opterećenja kojima je dijete izloženo nakon što je bilo došlo u period od 15. do 18. godine. Vidimo progresivno povećanje opterećenja, odnosno broja sati učestvovanja u sportu i onda vidimo nagli skok u period od 15. do 18. godine kad se dijete odlučilo baviti. Ali imamo i neke negativne konotacije toga sporta. 8% mladih godišnje odustaje od sporta zbog ozljede. Isto tako, sport je vodeći uzorak broja ozljeda u adolescenata, tako da 30% od svih ozljeda su zapravo sportske ozljede. Ali koje su posljedice tih sportskih? To nije ozljeda koje dijete je dobilo, izliječit će se, vratit će se trenirati. Lako je ponašati se po onoj narodnoj, ajde na mlado je zarašće, pa ne bi se baš tako osvrnuo na takvu ozljedu, jer danas, za razliku od nekad, to su već i teška ozljeda. Posljedice takve ozljede je smanjenje budućeg bavljenja nekom tjelesnom aktivnosti, primjerice kronična nestabilnost koljena, ležnja gotovo sigurno će vas udaljiti od bilo kakve značajnije sportske aktivnosti u ostatku života. Želimo sretni biti u srednjoj dobi, pa i u starosti. A za sretnu zdravlju srednju dob, starost, prvi preduvjet da se možemo baviti tjelesnom aktivnošću. Zatim dovodi do prekomjerne težine, a nerijetko i do pretilosti. Isto tako do razvoja posttraumatskog artritisa, pa sigurno nestabilan zglob poslije ozljede ligamenata, nestabilan zglob kao posljedica ozljede primjerice meniskusa, promjene mehanike nekih zglobova zbog sportskog utjecaja, povećat će opterećenje struktura zglobova i dovešće kasnije kroz duži period do artroze. Isto tako jedna ozbiljna ozljeda primjerice koljena, jedna studija dokazala da 4 puta povećava rizik od razvoja artroze koljena. Nerijetko mi imamo danas slučajeve da čujemo vrhunski sportaš, evo zbog karijere danas ima umjetno koljeno, ima umjetno i tako dalje. Veliki je broj, ja bih rekao sad, onih posljedica od ranijeg bavljenja sportom. Zato što su izostavljeni prethodni elementi koji u novije vrijeme se ističu kao potreba za, ja bih rekao, prilagođenje sportu, uspjehu i očuvanju zdravlja. Možemo po porijeklu ili riziku elementu podijeliti u dvije skupine. To su rizične, unutarnje to zavise od karakteristika same osobe, odnosno njegovih bioloških karakteristika, visine, težine, vidljivosti, fleksibilne, od psihosocijalnih karakteristika djeteta i nada se prethodnih ozljeda. Sigurno da prethodna ozljeda je kakav rizikofaktor neke nove ozljede. A ekstrinzični faktori brojni su. To su trenažne metode, broj natjecanja, u novije vrijeme sve smo svjesni podloge da igraju ulogu, nažalost zbog ekonomskih razloga, te podloge su sada umjetne i izlažu djecu pojačanom opterećenju i jednostavno rezultiraju velikim brojem ozljeda. Obuća isto tako, princip biranja obuće prema onome koju kopačku tenisicu nosi Ronaldo, Messi, zapravo je kriva, jer proizvođači jednostavno obuće njih koriste kao reklamne spotove za obuću koju su dizajnirali, a ne projektirali prema zahtjevima zdravlja. Isto tako i oprema koju nosimo kreirane prema zahtjevima mode, a nikako prema zahtjevima zdravlja i razlog je sve većeg broja ozljeđivanja. Moramo se pomiriti da nije moguće ozljede spriječiti. Vrlo često doživljavamo od roditelja, evo, moje dijete treniralo, ozljedilo se. Pa ja kažem, pa i ako je kući, može pasti, može se spotaknuti i ozlijediti, a s druge strane imam jednu izreku koju često koristim. Rađe biti ozlijeđen jer sam trčao, nego bolestan zato što sam bio kući i sjedio ili ležao. Ako se sjećate, na početku govorili smo o nedostatku sna.
Razlog tome je stil života mladih, rad za kompjuterom, pojačane obaveze u školi, zadaće, domaće zadaće, lektire, jednostavno i prenapregnutost djece, odnosno stres, doveli su da djeca smanjeno spavaju. Pa isto to imamo i u sportaša. Ali se ne bavi sportom, bit će manje učinkovitost u školi, zatim povećani stres i povećane psihološke posljedice. Ali u sportu gdje dijete izloženo tjelesnim opterećenjima i riziku ozljede značajno doprinosi ozljedama. Vidimo da je analizirana učestalost ozljeda u djece koja spavaju 6 sati, 7 sati, 8 sati i 9 sati. Najčešće su se, a samim time povećani rizik ozljede, bio djece koje spavaju 6 sati i manje. Nešto manje 7, najmanje 8 i 9. Jednom toga preporučeno je da djeca spavaju više 8 i više sati. Spavanje više od 8 sati doprinose psihofizičkom, ali ja bih rekao i biološkom razvoju. Ne odmaraju se samo bubrezi, jetra, probava, naši mišići, jer mi se odmaraju mišići, ne i mozak. Ali u tom odmoru generira i veze koje biološki se nameću kao potreba daljeg ili boljeg razvoja mozga. Dok mi spavamo u jednu ruku, razvijaju se veze koje je biološkim stimulacijama, treningom dijete počela razvijati tijekom noći. Znači odmaramo i razvijamo mozak, a ono što nas posebno interesira, ozljeđivanje je manje od 20% ako spavamo 9 sati, a ako spavamo 6 i manje sati, stopa ozljeđivanja je gotovo 75%, trostruko više. Jedna zanimljiva opet studija bila je na NBA igračima koji su procjenjivali učinkovitost NBA igrača spram toga da li spavaju manje od 8 sati ili 8 i više sati. Ta studija je pokazala značajne izmjene između te dvije grupe igrača. Igrači koji spavaju više od 8 sati, 8 i više sati, imali su povećanje odigranih utakmica za 12%. Pokazali su povećan broj koševa u minuti za gotovo 30%. Preciznost za gađanje 3 poena povećala se 2%. I povećala se preciznost gađanja slobodnih bacanja za 10%. A zanimljivo, broj izgubljenih lopti bio je veći 37%, jer je to izraz negativnosti kad krivo dodamo. Zašto se povećalo? Pa to je jedna složena aktivnost gdje vi morate kako imati dobro taktičko razmišljanje, brzu akciju. Vi ste vidjeli kakvoj gužvi čovjek treba igrati, smisliti aktivnost, precizno dodati, ostvariti brojne motoričke i kognitivne funkcije da bi izvršio precizno i svrsishodno. Ta složenost nameće veće zahtjeve mozgu, mozak koji se nije odmorio i ja jednostavno ne mogu biti uspješan u svoje dodavanje. I posljednje, učinje i puno veći broj prekršaja koji nisu dovoljno spavali. Jednostavno možemo zaključiti, san je jedan od preduvjeta uz rad pravilnog odnosa. Malo se vodi računa o tome koliko su naši igrači spavali, da li su se dovoljno odmorili, da li su zapravo nedovoljno spavali jer su pretjerano trenirali ili su produženo boravili za onih što ih drugo interesira, a to će biti najčešće mobiteli, sadržaj kompjutera i tako dalje, gledanje filmova i svega ostalog. Nešto bih rekao promjenama na našem tijelu i mogu biti uzroci sportskih disciplina. Tih promjena je puno, počevši od stopala, koljena, jelice, mišići i tako dalje. Moramo voditi računa da svaka izmjena na mom tijelu pokreta, primjerice okretanje stopala unutra, zovemo pronacija, ili prema van, koji zovemo supinacija, valgizirane koljena, znači X noge, O noge, ne moraju nužno značiti pojavu ozljede, ako to govorimo o X ili O nogama, niska koljena, nego jednostavno predisponirajući faktor. Ako ta osoba, taj igrač, to dijete ima
fiziološke, kompenzacijske i adaptacijske sposobnosti, onda će jednostavno moći skompenzirati sve to od beznačajnijih posljedica. No, ako te posturalne biomehaničke promjene dominiraju nad onima koji su fiziološki, kompenzacijski i adaptacijski mehanizmi moga tijela, jednostavno dolazi do degeneracije ili ozljede. Na primjer, ako imamo x noge, to znači degeneracija. Da će se promijeniti kut promjena položaja patele bit će i posljedica i nesrazmjena neravnoteže vastus medialisa, vastus lateralisa, preopteretit će mekanu hrskavicu u rastu i s vremenom će dovesti do oštećenja. To često vidimo u plesanju, u veslanju, u sportovima skoka, odbojka, košarka, rukomet. I danas vidimo, bilježimo enormno veliki broj djece sa hondropatijom patele. Ili pak će dovesti do ozljede gležnja, koljena, kuka i tako dalje. No kada se mi zapravo bavimo tom ozljedom i tim odnosom između uzroka i posljedica? Kada dođe do bola, odnosno kada dođe do ozljede. Da li će to biti bol zbog posljedica mikrotraume ili neke akutne traume, sad je sve jedno. No kada mi reagiramo? Reagiramo tek kada se sportaši bave bolom. Izostaje nam taj preventivni pregled, izostaje ta briga preškolskog uzrasta, školskog, adolescentnog, kada djecu jednostavno možemo pronaći, identificirati, izmjeriti te nedostatke i pripremiti određeni preventivni program rada koji će biti uključen u sustav treninga. U prevenciji sportskih ozljeda posebno moramo istaknuti je održavanje mehaničkih sposobnosti tkiva, to će biti prvenstveno mišićne jakosti i izdržljivosti, zatim održavanje mišićne ravnoteže, održavanje fleksibilnosti mišića, tkiva, ligamenata, zatim održavanje mobilnosti zglobova. No ono što najčešće zaboravimo, to je neuromotorna kontrola. Odlazeći sa jednog evropskog prvenstva prezentacije, naletio sam jednu veliku reklamu. Znači ništa bez kontrole. Ja sam rekao, evo, to je, ja bih rekao, na ovom posteru apsolutno prikazano sve što vidim. Pošto guma i amortizer i kočnica čuvaju auto od nezagode, podižu njegove performanse, tako neuromišićna kontrola koja integrira mišićnu jakost, izdržljivost, mišićnu ravnotežu, koordinira mišiće sa našim zglobovima, preduvjeti uspješnosti bavljenja sportom, a isto tako je i važni uspješna u prevenciji ozljeda. Jedan najljepših primjera zapravo ovog postera je Ronaldo, koji je nakon što je snimljena ova reklama, znamo da ima brojne ozljede, već sa 16 godina ima teških poteškoća sa ozgočlatarovom bolešću, pa sa skakačkim koljenom, pa je imao, ovdje smo vidjeli otkinuće tetive kvadricepsa, vrlo rijetka sportska ozljeda koja je rezultat enormne snage u njegovim mišićima. Na kraju štedići desnu nogu koju operiru, po povratku puknule prednje križne lijeve noge i praktički završio karijeru puno ranije zahvaljujući svim tim ozljedama. Kada nogomet i ovoga istog Ronalda starog, posljednje slike, kako vidite Ronalda? Ronaldo koji ima preko 120 kg, ja mislim, Ronaldo koji u pravilu je sa pićem u ruci na nekom jahtu, da li vi vidite Ronalda koji trčkara, koji se bavi bilo kojom tjelesnom aktivnošću, ne, a vidite samo jednostavno zapuštenog sportaša koji se ničim bavi i gotovo sigurno predisponirano za brojne bolesti koje slijede stila života koji je nastupio nakon bavljenja sportom i ozljedama koje imao. I ja bih rekao, izostaje onaj ključni element. Sport treba znači društva, civilizacije i mene kao osobe. Ja bih rekao, uvijek trebamo poći ono što vi kao treneri možete, a to je da barem ono vizualno pogledate tog našeg budućeg sportaša ili sportaša u kojem vi uživate što se bavi sportom. Treba prvenstveno pogledati stopale, gležnjeve, potkoljenice, koljena, nadkoljenice, zdjelicu, trup, ramena i glave. Sigurno da bismo bili bar minimalno educirani u tome, zato je potrebna edukacija. Eto,
u smislu toga i moguće jednog dana daleko važnije učiti vas poučiti o tome i postoje jasno i sportski seminari gdje se može o tome govoriti. Malo govori i malo se educiraju treneri. Generalno u svijetu zaključak je da vrlo malo se govori i mala educiranost trenera upravo u tom procjenjivanju naših sportaša, odnosno rizikofaktora. Ako govorimo o stručnom pregledu, tada moramo rješavaju sekundarne koje su posljedica tih koje smo prvenstveno vidjeli i kinetički niz. Kako jedna ozljeda povezano može djelovati na pojavu drugih ili biti u uskoj korelaciji sa njihovim javljanjem. Ovo je primjer jednog vrhunskog sportaša koji se bavi nogometom. To vrijeme je bio jedan najboljih evropskih igrača, a s druge strane njegova karijera je završila, ja mislim, i tome da je tako pred sam kraj karijere potpisao još uvijek višemilijunski ugovor u zemlji izlazećeg nogometa, neću reći izlazećeg sunca, jer znamo da Brazil je zemlja izlazeća za nogomet. Ovo su stopala za koje mi možemo definitivno koju možemo razvrstati u ona teška deformacija stopala, teški planovo valgu stopala. Ali šta vidimo? Osim ravnih stopala statike gležnja, na desnom stopalu možemo uočiti i ovu deformaciju samog zgloba. Kako je taj igrač potpisao ugovor sa jednom firmom, eto, ovo je obuća za koju je potpisao jako vrijedan ugovor da će nositi njihovu opremu, vidimo da zapravo obuća još je značajno povećana. Evo, došli s treninga, još vidimo pjesak na njegove obućama, povećalo je pronaciju. Ta pronacija nije sad deformacija stopala, ta pronacija ima cijeli kinetički lanac, da cijelo to tijelo zapravo pati. Najčešće pati od bolne prepone, jer se javila simetrija u funkciji koju je kompenzirao mišićima i kroničnu ozljedu bolne prepone. Ali, koja je sada posljedica pronacije? Došle do rotacije potkoljenice, nadkoljenice, vidimo sada da postoji ova linija, ova kosa linije koja nije posljedica loše kamere, nego dužine nogu. Ove kosti vjerojatno su podjednako duge potkoljenice, nadkoljenice, ali pronacije i rotacije u gležnju, koljenu i kuku doveli su do funkcionalnog skraćenja. To isto se dole vidjelo na stopalima. Pod petom, ovo je mjerenje pritisaka stopala, pokazuje veće opterećenje lijeve noge i više je opterećena peta iznutra, dok vanjska, ja bih rekao, strana prednjeg stopala, desnog stopala. To znači da postoji jedno ukriženo djelovanje sila koje se zapravo posljedično ogleda na mišićima kuka koji su bili razlog njegovih bolesti. Nakon korekcije ugovora mogu reći da taj igrač momentalno prekenuo ugovor, jer klauzulu često imaju sportaši ako neka oprema za koju sponzorski potpisano koriste, ako dovodi do ozljeda imaju pravo prestati nositi, tako da je i on prekinuo i prešao u drugu opremu. Svaki poremeć, ovdje vidimo prikaz jednog igrača sa stopalima koji su skrenuta prema van, to zovemo varu stopala, u hodu supinirana. Dovode do povećanog opterećenja u hodu baze metatarzalne kosti, a mi znamo da je jedno od najčešćih stres fraktura je baza metatarzalne kosti desnog stopala. Vidimo razliku lijeve i desne noge. Isto se radi o sportašu sa kraćom nogom. Kao posljedica dugotrajnog sporta vidimo ovu deformaciju pete metatarzalne kosti, koja kasnije rezultira. Taj isti igrač je imao više struke plijelom i lijevu i desnu bazu metatarzalne kosti slomio, zatim pukla mu je štetiva peroneusa. Nastavio je igrati košarku do svoje 38. godine. Često vidimo hodanje prema unutra ili hodanje sa tom rotacijom nogu može dovesti isto tako do poremećaja motorike i nestabilnosti gležnja koja može rezultirati, vidimo, kronično nestabilnim gležnjem. Ako vidimo ovo dijete, svi ćemo se svrtati na povećanoj težini. No, to dalje vidimo.
Prvo, zbog ove povećane težine, nedovoljne jakosti naših koštano-zglobnih struktura, vidimo da se stopalo deformiralo u gležnju prema unutra. Zatim vidimo X nogice, vidimo izrazito spuštena ramena, vidimo asimetriju u našim lopaticama. Kada smo to dijete stavili na dvije platforme sile, ispod njega nalaze se platforme sila gdje mjerimo reakcijsku silu podloga. Možemo otkriti još i nešto drugo. Da različito imamo opterećenje lijeve i desne noge. To govori da sile na naše tijelo djeluju asimetrično i stvara predispozicije na ovom djetetu za brojna bolna stanja. Znači mora kompenzirati trbušić sa inklinacijom zdjelice, što upućuje na slabost trbušnih mišića, skraćivanje iliopsosa, povećanu lordozu, povećanu kifozu, loš položaj glave. Ovo dijete ima sad predisponiranost za... Ali, da li ima sad predisponiranost savršenu za sport? A upravo zbog ovih nedostataka, iako možda je predisponiran, talentiran za sport, ove jednostavno nedostatke nemoguće u svakom trenutku iskompenzirati i bit će uvijek mjesta predisponirana za ozljede. Znači od najranije dobi moramo voditi računa o djeci. U ovom vremenu treba se posvetiti upravo radu na ovim nedostacima koje ovo dijete ima. To za kraj predložio bih prikazati što znači neuromišićna kontrola samo jednog jedinog mišića. Govorio bih o gluteus mediusu. I gluteus maximus je ovdje, ali samo jedan mišić. Funkcionalnost cijeloga tijela. Znači gledamo gluteus medius u odnosu na trup, gluteus medius u odnosu na kralježnicu, sacroiliacalis zglob, gluteus medius u odnosu na kuk, gluteus medius u odnosu na koljeno i gluteus medius u odnosu na gležanj. Prvenstveno funkcija gluteus mediusa je abdukcija nadkoljenice i stabilizacija zdjelice. U ovom slajdu razmišljat ćemo o odnosu gluteus mediusa i zdjelice. Smanjena slabost, znači slabost i smanjena neuromotorna kontrola gluteus mediusa, prvenstveno ogleda se sa povećanim dropom zdjelice. Ovo je ista osoba koja je snimana prije tretmana i nakon tretmana. Prilikom trčanja vidimo ovu kosu zdjelicu nakošena. Profesore, opet vam je neko isključio zvuk, pa samo provjerite postavku, molim vas. Evo, ja mislim da jesam. Jeste, sve u redu? Jesam. Ne ide meni slajd. Da li vidite sad slajd? Je sad u redu? Vidi se sve, hvala. Vidi se, hvala. Povećani drop zdjelice. Da li je to sad uključena samo zdjelica? Ne. Jer vidimo otklon trupa na kontralateralnu stranu. Dolazi do rotacije nadkoljenice, tamo promjene položaja unutar kuka. Vidimo povećani X ili valgus koljena i stopalo je proniralo unutra. Posljedica toga, povećano opterećenje lumbalne kralježnice, quadratus lumborum i ekstenzori kralježnice nalaze se u neravnoteži. Imamo pojačanu neravnotežu, znači mišića kralježnice. Zatim imamo asimetrično opterećenje sacroiliacalnog zglobova, to je zglob između sakruma i zdjelice, vrlo često bolan u sportaša. Zatim imamo povećano opterećenje mišića oko zdjelice, povećano opterećenje mišića nadkoljenice i potkoljenice, samim time kontrola koljena i gležnja.
Pojačano je opterećena hrskavica kuka, odnosno labrum, povećano je opterećenje meniskusa u koljenu i medijalnog kolateralnog ligamenta, povećana je torzija zvane trkačke potkoljenice, dopunski steže deltoidni ligament iznimno važan za stabilizaciju gležnja, pojačano opterećenje tibialisa posterior. Kad bismo samo ovu sliku gledali, ovdje možete nabrojati sigurno preko 10 predisponirajućih ozljeda za ovu sportašicu. Nakon programa reedukacije, jačanja i postizanja i oporavka neuromotorne kontrole, vidimo da više nemamo otklon trupa, nego je okomitna zdjelicu, značajno smanjeni drop zdjelice, pojačan mišić vidimo volumenu, bolji položaj kuka, izostanak valgizacije koljena i stabilizaciju gležnja. Znači, jedan jedini mišić značajno utiče na položaj zdjelice, a i vidimo cijele noge. Uspješna rehabilitacija može promijeniti, jer često se susrećemo, pa kako ćeš promijeniti jedan nedostatak koji je biološki određen za neku osobu. Vidimo da funkcionalni treningom postoje i modificirajući nedostaci na našem tijelu. Ovo je primjer gdje bih usporedio disfunkciju gluteus mediusa. Pratila se mišićna slabost mišića gluteusa od ove sportašice koja generira dinamički valgus. Znači, ova sportašica kad stoji ima neutralni položaj koljena. Ali u doskoku, vrlo često vidimo u rukometu, u odbojcu, skakačkim sportovima i košarci žena, nemojte misliti da je to rezervirano samo za žene. Pojačan je valgus koljena, kada je imala drop doskok, odnosno doskok sa povišene podnoge na dvije noge i doskok na jednoj nozi. Na jednoj nozi još i teže. Pogledajmo sada kako je tijelo zarotiralo i koliko sada ova sportašica kompenzira sa mišićima, odnosno ramenima i položajem rukom. Taj dinamički valgus koljena značajno može biti značajan u ishimiskom ozljedom, jednom od najtežih ozljeda, a to će biti ruptura prednjih ligamenta. I ono nešto manje učestalo, manje značajno po bolnost pacijenata, sportaša, ali ne bih rekao po učestalosti manje, to je patelofemoralna bol ili bolest patele ili hondropatija patele. Iako ova sportašica ima normalno položaj posturalne nogu, razvija dinamički, a jedan od glavnih uzroka upravo je gluteus medius. Znači, da gluteus medius možemo sad povezati i sa koljenom. Ovo je jedno istraživanje koje je rađeno sa ciljem procjene odnosno izometričke snage gluteus mediusa i stabilnosti, održavanje stabilnosti na jednoj nozi, stabilnosti, dinamičke stabilnosti izvođenja polučitaj na jednoj nozi. Izvodi se dinamički test ravnoteže, odnosno balansa, spuštanje i podizanje na jednoj nozi. Nakon što se izmijenila snimka, istraživanje je pokazalo da ispitanici sa smanjenom snagom mišića adduktora kuka, to smo rekli gluteusa mediusa, pokazali su smanjenu mediolateralnu posturalnu stabilnost, znači veću oscilaciju, više su se tresli prema unutra ležanj i pokazali su da postoji mehanizam kompenzacije gležnja sa pojačanom aktivacijom mišića sa strane koji se zove peroneus, inače opozicija, znači on se suprotstavlja izvrtanju noge prema van i vraća uvijek nogu prema nazad, često se ozlijedi kod pojačane pronacije. Ovo je jedan biomehanički model upravo za te ispitanike gdje je mjerena slabost gluteus mediusa, vidi se u odnosu na grupu koja je imala dobru jakost, u odnosu koja je imala slabost gluteus mediusa, da je kompenzirala sa nagibom zdjelice prema koljenu. Vektor sile, prikazan ova bijela vertikalna linija, odnosno strelica, pokazuje u odnosu na koljeno da se promijenio vektor sile. Mijenjajući vektor sile prema lateralnoj vanjskoj strani koljena pokazuje da će imati povećano opterećenje koga? Lateralnog meniskusa, vanjskog meniskusa. I s druge strane povećana je pronacija stopala. Znači, smanjena snaga mišića gluteus mediusa
poremetila je i stabilnost gležnja, stabilnost i opterećenje kuka, koljena i opterećenje gležnja, ne samo znači sposobnost i mogućnost ozljede, nego i njegovo preopterećenje u smislu opterećenja hrskavica. Jedna druga studija istih autora je pokazala za morbius mediusa koje posljedice ima na naše koljeno, na našu funkcionalnost koljena i gležnja. Znači, povećanim zamorom koje je postignuto izokinetičkim vježbanjem je pokazalo povećanje pomaka centra pritiska i povećanu raniju aktivaciju mišića peroneus longusa prilikom doskoka, jer to je mišić koji kompenzira izvrtanje noge, a imamo i povećanu oscilaciju centra pritiska, jer noga se jednostavno trese, pokazujem mišem na slici. Prerana i povećana aktivacija mišića peroneusa, koji se nalaze sa vanjske strane potkoljenice, opire se izvrtanju noge prema van. On čuva da se ne bi previše izvrnula noga, čuvajući ligamente, a i samu kozda ne bismo slomili. Ovo je sada zoomirani pregled. Vidimo da nakon umora, vidimo prije umora i nakon umora, imamo potpuno različit položaj tijela, opet nagnuto slično kao i u statici. I vidimo promjenu položaja koljena i promjenu položaja gležnja samim stopala. Zamor mišića je pokazao zaključenje tijela, smanjuje aktivnost opterećenja abduktora kuka jer je slabiji, jer je zamorljiv i povećao je oscilacije centra pritiska i povećao mehanizam inverzije. Osim toga, to je često zaboravljeni to mišići u rehabilitaciji. Jedna druga studija je pokazala da serija vježbi koje se radi sa svrhom jačanja, povećanja izdržljivosti ili pak povećanje neuromišićne kontrole mišića gluteus mediusa, postigli smo značajni oporavak funkcionalnosti samog koljena i smanjenje boli nakon artroskopije i operacije meniska. Stoga preporuča se sustavno provođenje vježbi gluteus mediusa već od rane faze nakon artroskopije. Ovo je samo jedan primjer kako možemo i kako se razlaže svaki, ja bih rekao, segment ili svaki funkcionalno važan mišić prilikom sačinjavanja programa prevencije ili uspješnosti rehabilitacije. Te mjere prevencije bit će prvenstveno usmjerene ka trenerima, ka stručnjacima koji rade s djecom, ka onima koji gledavaju djecu da znaju uočavati značaj nedostatka neke funkcije, a s druge strane onima koji se bave rehabilitacijom istih ozljeda. Gotovo analogija ovoj prezentaciji slučaja može se prenijeti i na rame, na lakat, na ručni zglob, na koljeno, na kuk, ležanj. Oni koji se bave pojedinim sportskim disciplinama znaju i sami da postoji predisponiranost za neke sportsku disciplinu, pa stoga treba raditi strategiju. Moj prijedlog je, kada se radi strategija razvoja sporta, da uključe upravo procjenu djece koja se žele ili treba ili moraju baviti sportom, da bi se u neku ruku barem grupama individualizirao rad, da bi se unaprijedila uspješnost sportaša, stigao maksimum njegove potencijala bioloških i treće, da bi se postigla veća uspješnost njihovog sportskog postignuća, a bez ozljeda. Tako planiranje, a još ovo samo dodati moram, sportaši s ozljedama jednostrano uganuća gležnja pokazali su slabiju snagu, odnosno atrofiju. Znači svaka ozljeda, distorzija, uganuće doveće prvo do slabosti aduktora kuka. Primjerice, već drugi dan nakon ozljede, igrači koje vodimo u rehabilitaciji s kojima surađujem, već drugi dan rade vježbe za stabilizaciju kuka i koljena, a gležanju nakon vježbe. Sad se postavlja pitanje, da li je smanjena snaga, smanjena izdržljivost i smanjena neuromotorna uzrok poslije ozljeda, ili su pak ozljede koje su doveli do smanjenja snage, izdržljivosti, neuromotorne bile razlog
ozljede. Sigurno da postoji ta dvostruka veza, s jedne strane ako nemamo ozljedu, isti elementi su razlogom ozljede, a isto tako ozljeda mijenja funkcionalnost naših mišića i neuromišićne kontrole i razloge novih ozljeda ili pak razvoja kroniciteta, znači ponavljanja istih ozljeda. Ja kažem, to još uvijek treba prema sportskoj grani i prema broju stručnjaka kojim raspoložemo vršiti istraživanja, da identificiramo broj ozljeda, vrstu ozljeda, s čime su one sve moguće povezano da bismo razradili mjere prevencije. Ovo je primjer jednog mladoga sportaša koji je došao kod mene jer ga boli koljeno. No, dalje razgovor, bio je pozvan u reprezentaciju. Sam svakog sportaša je da ode u reprezentaciju. No, on nije želio otići u reprezentaciju. Nakon tako dužeg izoliranog razgovora, isti sportaš mi rekao da ne može ići jer ima dugogodišnje glavobolje i da zbog njih mora koristiti gotovo svakodnevno lijekove i da kao tako se ne može pojaviti u reprezentaciji. Pogledavši njegovu posturu, uočio sam jednu razliku na njegovom licu. Vidite moj miš. Da li se čujemo? Vidimo razliku na ovom licu, različiti položaj stjelice, na asimetrija ramena. Bolne točke dopunski pregledno uočene su u ovom zglobu koji zovemo temporomandibulani zglob. Imaju bolove u trapeziusu descentalis, veliku bolnost i napetost. Mjerenje posture pokazalo je značajne poremećaje raspodjele položaja glave u odnosu na trup, na stjelicu i na koljena. Ovo je poprečni presjek našeg tijela prezentiran sa ovim malim markerima koji pokazuju tijelo i pokazuje da je glava, odnosno ova dva markera koje se nalaze u visini temporomandibularnih zglobova, značajno pomaknuta u odnosu na ovaj plavi trapez koji prezentira našu zdjelicu. Zatim smo izmjerili gibljivost biti u svim točkama jednostavno i ova dva kruga koji zapravo predstavljaju kretnje vrata moraju biti simetrični u svoje centre, u odnosu na centar rotacije. Vidimo razliku između zelenog i crvenog kruga, da postoji desinhronizacija vrata i glave. Od ispitivanja gibljivosti zdjelice vidimo da ova zdjelica ograničena u pomaku u desno, a pregibljiva u lijevo. I samim tim i položaj zubala bio izmijenjen. Testovi ravnoteže su pokazali velike i asimetriju centra pritiska za 4 stupnja, što je rezultat asimetričnog djelovanja naših mišića. Kao rezultat tih promjena koje dijete nosio je nakon težak udarac u području glave sa laktom, možda sad kad sam u sve to osvijetlio može imati veze. Jedan običan test kao što je bio simetrično podizanje obje noge, koji je karakterističan neuromišićni test kontrole tijela, pokazuje sljedeći problem. Evo, na zahtjev da digne noge, to je dijete koje je pozvano u reprezentaciju, jednostavno nema snage niti podignuti noge 10 cm od podloge. I čemu? Ako pratimo, pogledajte mehanizme kompenzacije sternokleidomastoideusa, poremećaj zdjelice. Moguće da upravo taj fenomen inhibicije, evo gledajte sad koliko se iskrivio, upravo ta smetnja mehanička dovela je do neurofizioloških poremećaja, nemogućnosti kontrole i koordinirane snage koja treba ostvariti dizanje noga. Evo vidimo, to je 4 puta pokušaj dizanja, 5. Znači na 6. on je izjavio ja to više ne mogu. Na 6. pokušaj izjavio da ne mogu, ako ovdje možemo vidjeti. Pogledajmo sada koliko se je cijelo tijelo izdeformiralo. Nije se izdeformiralo jer ima deformacije. Deformirali su ga mišići sa svojim brojnim neravnotežama. Pitanje je da li su to sad ravnoteže koje su unutar vrata, ramena, koje su unutar trupa ili donjih ekstremiteta.
Zaključno, prevencija sportskih ozljeda pokazala je da su oni programi koji uključuju neuromotoričke vježbe, a to su prvenstveno snage, spretnosti i integrirane ravnoteže, koji mogu biti sastavni dio treninga ili treninzi za sebe, smanjuju značajno broj ozljeda. Prema nekim studijama za 50%, no ono što je dokazano, smanjuju broj ozljeda koljena između 45 i 83% u djece, a 44 do 86% smanjuje ozljeđivanje gležnja. Prema tome, integrirano razmišljanje o snazi, brzini, izdržljivosti, aerobne, anaerobnim kapacitetima, odnosno neuromotornu kontrolu predstavlja ključni element u prevenciji ozljeda. Ovdje sam pokazao samo jedan jedini mišić, to je bio gluteus medius, a već sam ranije rekao, odnosi se gotovo na sve naše segmente i pojedine dijelove tijela koji učestvuju u lokomociji. Eto, zahvalio bih se na pažnji koju ste mogli. Trajalo je i nešto duže od predviđenog. Ako ima koje pitanje, evo, tu sam na raspolaganju. Hvala lijepa, evo, ja izlazim sada iz programa. Evo, ja se mogu samo zahvaliti još jednom na lijepoj prezentaciji i predavanju i nadam se da ćemo ostati u kontaktu i nastavljamo dalje. Evo, hvala svima. Nadam se da nije bilo... Da, recite. Bilo mi je jako drago i ja bih rekao, apel da sport mora biti prvenstveno usmjeren zdravlju naroda. Vidimo što se u ovom trenutku dogodilo sa ovom epidemijom, pandemijom, koliko je važna svaka osoba, svaki život, koliko je važna kvaliteta života. Nije važno što sam u životu napravio, nego kako sam živio. Prema tome mislim da sport može biti jedan itekako veliki medijator kao ostvarenju stvarnog, realnog zadovoljstva u životu. Hvala vama i svima koji ste to pokazali strpljenje. Hvala puno i evo ja šaljem poruku, ako ima neko pitanje može mi poslati na mail pa ću ja prosmjeriti podsjet s vama. Može. Hvala lijepo. Hvala vam puno. Hvala, Bog. Bog.